mŕtav. Teško je reći. O ne, ne čujem mu otkucaj srca. Ne, gledaj, on diše. Tako je lijep. Dala bih sve za tvoj ljudski svijet. Platila sve što od mene traže. Sve što imam dala bih za osmijeh tvoj. Tada bi ta zemlja i sna, gdje svjetlo sunca ljudima sja, bila za nas nada i spas i novi svijet. Mladiću, zbog tebe će me jednoga dana još kap udariti. Djevojka, spasila me. Ona je pjevala. Imala je tako prekrasan glas. Mislim da si se nagutao malo previše morske vode. Hajdemo mi. Idemo, Max. Sad ćemo lipo zaboraviti da se ovo ikad dogodilo. Morski kralj neće saznat. Ti mu neš reć, ja mu neću reć. Ostaću u jednom komadu. Divno je sve, čaroban dan. Nešto je krasno počelo, znam, osjećam da učit ću ja.